Za Ljetnikovac Gučetić Lazarević nizali su se brojni planovi. Od svih njih već godinama ga krase zaključana vrata i zapušteno stanje. Korak po korak i napokon pomak, ishodovana je građevinska dozvola za rekonstrukciju ovog zdanja. I glavni projekt je dovršen sa svojom izradom i potvrđen od svih, znači, javnopravnih tijela. On je sad u stvari spreman za prijavu na neke od evropskih fondova koji budu prikladni za ovakve projekte. Podsjetimo, prijava na EU fondove najavljivala se i u travnju 2018. kada Dubrovačka razvojna agencija organizira prezentaciju plana revitalizacije ovog Ljetnikovca. Tad se između ostalog početak obnove najavljivao u 2020. no sredstva su i prije 5 godina bila upitna. Što se tiče tog očekivanja, dakle, stvari same obnove, obnova se planira financirati sredstvima europskih fondova. Točno kada to može biti, stvarno ne mogu reći. Radi se o nekih 7,5 milijuna eura, tako da ona prvotna ideja da bi se on financirao iz ITU mehanizma je u stvari otpala, zato jer u stvari ne bi preostalo dovoljno sredstava za druge pripremljene projekte. Evo, tako da trenutno nema ništa otvoreno što je prikladno, ali naravno, evo, očekujemo sa jeseni da će se naći nešto što će biti dobro. Radi se o kompleksu od 4000 kvadrata koji bi trebao biti svojevrstan društveno-kulturni centar. Najavljivao se memorijalni centar Ruđera Boškovića, kulturno-društveni centar, dječje igralište i drugi sadržaj. Planovi su svakako veliki, no godinama je pak sve stajalo na istom mjestu. Pa u stvari ima jako puno koraka i na svakom koraku malo zapne. U stvari zavod je još i prije rata radio konzervatorske elaborate u 80. godinama nakon potresa, tako da zavod je već dugo uključen u ovaj projekt. U ovim novim godinama, što govorite, krenulo se prvo sa, naravno, otkupom čestica zemlji. Tako da je u stvari prvo se očistilo vlasništvo da bude u potpunosti u vlasništvu grada Dubrovnika, a onda su kasnije slijedila istraživanja. Od 2 idejna rješenja, od kojih je jedan obuhvaćao parkiralište i jedan garažu, kako navodi Skurić, odabrano je ono s parking mjestima. O datumima i rokovima eventualnog početka radova još je, kako kaže, prerano govoriti. Ma, evo, ja samo što mogu reći je to da je u stvari projektna dokumentacija spremna za prijavu na natječaje. Onda opet natječaj kad se raspišu, koliko će oni trajati, znači sve je to nekako izvan naše moći da procjenjujemo koliko bi moglo trajati. Evo, već i ova izrada projektne dokumentacije je izvan rokova nekih kojima smo se mi nadali. Dodaje kako se nadaju najboljemu jer, kako kaže, očekuju puno od ovog projekta. U međuvremenu iz gradske uprave govorilo se kako se neće revitalizirati samo ovaj Ljetnikovac, već i brojni drugi, te kako projekt podržava vlada. Ovaj Ljetnikovac napravio je korak naprijed, no brojni drugi sa svojom bogatom povijesti i dalje stoje zaboravljeni.